Evo, danas u Rijeci na Međunarodni dan borbe protiv homofobije i transfobije, kada je i započeo Smokva festival. Znači, u gradskoj vijećnici održana je tribina, odnosno okrugli stol, o tome kako danas izgleda borba za ravnopravnost žena i ravnopravnost LGBT osoba širom Europe. Na tribini su sudjelovali Karolina Vikijević iz Poljske, koja je LGBT aktivistkinja, ali i aktivistkinja za pravo žena na siguran pobačaj, što nju izuzetno izlaže u Poljskoj trenutno i osudama, i stigmatizaciji, i različitim oblicima tabua. I Karolina je s nama danas na tribini podijelila kako je danas boriti se za slobodu i žena i svih koji ne pripadaju većini u seksualnom i rodnom smislu. I poruka koju smo dobili od nje je ta da je solidarnost izuzetno važna, da su upravo feministkinje te koje su u solidarnosti sa osobama s invaliditetom koji se bore za svoja prava u Poljskoj, dok aktivisti takozvanog pro-life pokreta očito ne brinu za one koji su živi i koji su u problemu, nego su im puno važniji oni koji nikad nisu rođeni. S nama je bio i Florin Buhecianu, rumunski aktivist. U Rumunjskoj je trenutno jedna velika situacija i tamo se rola ustavni referendum, vrlo sličan onom koji smo imali u Hrvatskoj, kojem je zapravo cilj spriječiti LGBT osobe da ikad njihove obitelji postanu ravnopravne sa drugim obiteljima. I Florin je zapravo vrlo optimistično govorio o tome kako su oni u Rumunjskoj stvorili jednu vrlo široku platformu jako različitih organizacija, gdje je taj napad na LGBT prava prepoznat kao napad na cijelo društvo i na pravo svake naše obitelji da bude jednako zaštićena i jednako poštovana, a ne samo one koje su iskrojene po bilo čijoj ideološkoj ili vjerskoj ideji, šta znači nekoga voljeti, s nekim dijeliti život. Isto tako s nama je ovdje Kinane Russell bio, aktivist za trans prava iz Transgender Europe, i on je s nama zapravo poslao nam je važnu poruku da bez obzira na to što smo u Europi, da ne postanemo samouvjereni i samoživi, a onda nekada i ne kukamo zbog toga što se u Europi negativno događa pod udarom vjerskih fundamentalista, nego da pogledamo na pozitivne promjene koje se događaju širom svijeta, od Kostarike, Argentine i Nepala, jer nije sva mudrost ljudskih prava koncentrirana samo u Europi, nego postoje druga društva širom svijeta koja danas prepoznaju pravo svake osobe da sama sebe odredi i u rodnom smislu i isto tako u svakom drugom identitetu, a da se svi ti procesi ne medikaliziraju i da nismo svi stalno dovedeni u situaciju da se ispričavamo za to što jesmo. Da, mislim da je snaga u nama svima da razumijemo da jako je važno razumijeti ovu borbu u kojoj smo zajedno i da trebamo biti u solidarnosti, da solidarnost je naša snaga. To je nešto da je za mene najvažnije, da mi to razumijemo, da samo kad smo solidarni smo sve snažniji i možemo pobijediti kad smo zajedno.